Dobar dan svima i dobrodošle. Dobrodošli na predstavljanje rezultata istraživanja Skrb s poštovanjem za trudnice i rodilje. Dopustite da se na početku predstavim. Ja sam Branka Mrzić-Jagatić, programska koordinatorica u Udruzi Roda i dugogodišnja zagovarateljica unapređenja skrbi za reproduktivno zdravlje žena, te sam ujedno i voditeljica projekta Respekt usmjerenost na skrb s poštovanjem za trudnice, rodilje i majke. Punog naziva Unapređenje se odlučivanja i informiranog izbora na Cipru i u Hrvatskoj, a to je projekt i u okviru kojega ćemo i predstaviti rezultate istraživanja koje je provedeno. Ovdje su sa mnom i moje kolegice iz Rode. Sve vas srdačno pozdravljam u svoje osobno ime i u ime Udruge Roda. Posebno želim pozdraviti potpredsjednicu Hrvatskog sabora gospođu Sabinu Glasovac, državnu tajnicu gospođu Željku Josić, predstavnice Ministarstva zdravstva i Ministarstva demografije i useljeništva, pravobraniteljske urede, predstavnika zastupnika u Europskom parlamentu Marka Vešligaja, predstavnice ureda UNICEF-a u Republici Hrvatskoj, predstavnice i predstavnike zdravstvenog sustava iz bolnica i domova zdravlja iz cijele Republike Hrvatske. Doslovno vas ima od Vukovara pa do Dubrovnika. Također želim pozdraviti predstavnice fakulteta, Medicinskog fakulteta u Splitu, Hrvatskog katoličkog sveučilišta, škole za primalje, predstavnice medicinskih škola iz Osijeka i Dubrovnika, te brojne predstavnice udruga i dule. Također želim pozdraviti i primalje iz Slovenije koje su se javile u velikom broju. Evo, htjela sam pobrojati manje-više sve kako biste vidjeli zapravo koliko je velik interes za ovu važnu temu, što nas naravno posebno veseli. Danas ćemo vam predstaviti koncept skrb s poštovanjem za trudnice, rodilje i majke, odnosno Respectful Maternity Care. A s ovim konceptom će vas upoznati malo kasnije primalja naša suradnica Maja Rečić. Također, nakon toga ću predstaviti rezultate istraživanja koje je provedeno krajem 2023. i početkom 2024. u Republici Hrvatskoj. I moram reći samo da iako se danas ovi rezultati premijerno prikazuju hrvatskoj publici, ovo nije prvi puta da ih predstavljamo. Naime, Udruga Roda te primalje Maja Rečić i Helena Hlajić su u rujnu ove godine sudjelovale na jednom stručnom skupu u Genovi na tamošnjem sveučilištu, gdje smo pred ginekolozima, primaljama, studentima i studenticama medicine predstavile rezultate ovog istraživanja koje ćete i vi vidjeti danas. Zašto Genova? Pa zato što je jedan od partnera na projektu Sveučilište Genova. Kasnije ću malo više govoriti o tome kako je nastala ova suradnja, odnosno tko su bili partneri na projektu. Za kraj ovog uvodnog dijela želim vas potaknuti da pomno slušate i da se na kraju naravno aktivno uključite u razmjenu mišljenja, u diskusiju. Nadamo se da će biti interesa i za time. Želim napomenuti da će se ovo događanje snimati. Ali kada dođemo do ovog završnog dijela u kojemu je predviđena diskusija, planirali smo zapravo zaustaviti snimanje kako bi zaštitili vaše osobne podatke, ali nam je važno da ta snimka bude kasnije dostupna široj javnosti. Evo, toliko od mene u uvodnom dijelu, a sada predajem riječ potpredsjednici Hrvatskog sabora, gospođi Sabini Glasovac. I molim je da se prigodno obrati skupu. Nadam se da je ovdje, nisam vidjela jer ne mogu pratiti istovremeno prijave koje neprestano dolaze. Evo, gospođo Glasovac, ako ste s nama, molimo vas da uključite mikrofon. Jesam, s Vidim da vama vas sam. sjajno. Hvala vam. Hvala vam puno i na pozivu na predstavljanje rezultata ovog istraživanja i evo i na ovim uvodnim riječima iz kojih smo zapravo imali prilike čuti koliko se sudionika i sudionica odazvalo ovom predstavljanju istraživanja. Mislim da je to jedan dobar start, no, naglašava potreba demografske obnove Hrvatske. I to je jedno zaista složeno
područje na koje ne možemo utjecati samo kroz jedno ministarstvo ili s nekoliko odluka. No kada se žene odluče na rađanje, onda je iznimno bitno da im sustav pruži podršku u svakom pogledu. Znači i prije tog samog najsretnijeg događaja vjerojatno u životu svake žene, svake obitelji, ali i nakon toga. Stoga vjerujem da će zaista rezultati ovog istraživanja doprinijeti i nama kao zakonodavnom tijelu, ali i predstavnicima svih drugih institucija, kako možemo intervenirati u zakonodavni okvir i u političkim odlukama se zapravo voditi onom ključnom činjenicom da je svaka osoba u Hrvatskoj zaslužuje dostojanstvo, a posebno trudnice i rodilje, imati potpunu podršku zdravstvenog sustava, promovirati zapravo informirane izbore i poštovati ih na način da budu aktivne sudionice svih zdravstvenih procesa i postupaka koje u tom periodu provode. Ja ću samo podsjetiti da je ova tema na neki način i otvorena u Hrvatskom saboru istupom naše bivše kolegice Ivane Ninčević-Lesandrić, koja je skupila hrabrosti i zapravo je podijelila jedno vrlo neugodno iskustvo koje je imala tijekom poroda, ali što kažu svako zlo za neko dobro, nakon toga su se neke stvari ipak pomakle s mrtve točke i ona je u tom slučaju znači utjecala da možda kroz svoju funkciju saborske zastupnice snagu riječi koju ona ima bude glas svih onih trudnica i rodilja koje su slično prolazile u zdravstvenom sustavu. Pa kako se te situacije više ne bi događale, kako bi naš sabor i zakonodavno tijelo preveniralo ovakve stvari i omogućilo jednu zdravu, poticajnu okruženje za svaku buduću majku. U tom smislu ja vas pozdravljam, podržavam i nadam se da ćemo svi zajednički raditi na unapređenju položaja majke i trudnica u cijelom procesu rađanja, ali isto tako biti poticaj i zdravstvenom sustavu, donosiocima, ali i onima koji odluke provode, da te odluke idu u korist dostojanstva svake žene, svake trudnice, svake rodilje i svake majke. Ja se ispričavam što neću moći biti s vama do samoga kraja, morat ću vas napustiti nekih 5 minuta prije, jer imamo obranu amandmana na rebalans proračuna i sjednicu odbora za obranu, ali evo, drago mi je da ću biti 90% konferencije i da ću se moći zaista dobiti korisne informacije i za vas sam uvijek tu i uvijek sam na raspolaganju. Ne samo kao potpredsjednica Sabora, to je jedna ovako više položajna funkcija, a i kao žena. Najljepše vam zahvaljujem na ovim riječima podrške. Malo je na kraju zapela veza, ali mislim da smo čule sve. Zahvaljujem i na vašem dosadašnjem aktivnom angažmanu u zaštiti reproduktivnog zdravlja i prava žena. Naime, htjela bih ovdje istaknuti da je tim gospođe Glasovac sudjelovao i u pripremi akcijskog plana za zdravlje žena, za reproduktivno zdravlje žena, koji možete naći i na našim stranicama. Kolegice će sada ovdje staviti link u chat na taj dokument. Pa ako niste do sada, svakako pogledajte dokument u čijoj izradi je sudjelovalo preko 70 žena iz različitih sredina, urbanih, ruralnih, sa otoka, pripadnice romske nacionalne manjine su se uključile, žene s fizičkim i senzornim invaliditetom, pravobraniteljski uredi, primalje, liječnice, političarke, aktivistkinje, novinarke, evo da ne nabrajam dalje. U svakom slučaju preporučamo i to vrijedno štivo ako želite čuti glasove žena o tome kako one misle da je potrebno unaprijediti skrb za njihovo reproduktivno zdravlje. Sada molim Maju Rečić, primalju, savjetnicu za dojenje s međunarodnom licencom i izvršnu direktoricu Hrvatske udruge za promicanje primaljstva, da nam predstavi koncept Respectful Maternity Care na kojem se temelji ovo naše današnje istraživanje, odnosno maternalna skrb s poštovanjem. Pa Maja, izvoli.
Dobar dan svima, čujete me? Čujemo. Dobar dan svima još jedan put. Moje ime je Maja Rečić, rođena sam u Zagrebu, po struci sam primalja. S više od 25 godina iskustva u radu s trudnicama i novorođenčadi posvetila sam svoju karijeru prije svega u napređenju primaljske skrbi u Hrvatskoj. Kroz rad u javnim i privatnim zdravstvenim ustanovama kontinuirano sam usavršavala svoje vještine s naglaskom na osnaživanje žena tijekom poroda. Uz bolnički rad aktivno sudjelujem i u radu Hrvatske komore primalja i Hrvatske udruge za promicanje primaljstva, čija sam trenutno izvršna direktorica, te se zalažem za unapređenje položaja primaljske struke i dostojanstvenu skrb za svaku ženu. Kao primalja čvrsto vjerujem da skrb s poštovanjem za trudnice i rodilje nije samo profesionalna obveza, već i temeljno ljudsko pravo. Svaka žena ima pravo na pristup zdravstvenoj skrbi koja poštuje njezino dostojanstvo, autonomiju i pravo na izbor. Ove vrijednosti predstavljaju osnovu kvalitete primaljske skrbi i izravno doprinose izgradnji povjerenja između žene i zdravstvenog sustava. Skrb koja uvažava izbor i želje žena, poput prisustva pratnje na porodu, biranja položaja tijekom porođaja, prava na informirani izbor, osnažuje žene i pridonosi pozitivnom iskustvu rađanja. U kontekstu osnovnih ljudskih prava ovo je ključno, da svaka žena ima pravo na zdravstvenu skrb koja ne samo da je sigurna i učinkovita, već i dostojanstvena i prilagođena njezinim individualnim potrebama. Skrb za rodilje s punim poštovanjem ili respectful maternity care temelji se na prepoznatoj potrebi i predstavlja univerzalno ljudsko pravo koje pripada svakoj ženi tijekom poroda, bez obzira na zdravstveni sustav u kojem se ta žena nalazi. Iskustva žena s pružateljima zdravstvene skrbi tijekom rađanja mogu biti osnažujuća i pružiti utjehu, ali također mogu izazvati trajnu emocionalnu traumu. Pozitivna ili negativna sjećanja na porod ostaju sa ženama cijeli život. Iako su mnoge inicijative usmjerene na poboljšanje pristupa kvalificiranoj porodnoj skrbi, kvaliteti između odnosa žena i zdravstvenih djelatnika tijekom poroda posvećeno je premalo pažnje. Istraživanje iz 2009. pokazalo je da u zemljama s visokim stopama smrtnosti rodilja strah od nepoštovanja tijekom poroda ima veći utjecaj na odabir zdravstvene ustanove od same cijene ili udaljenosti te iste ustanove. Poštovanje i dostojanstvo žena u trudnoći tijekom poroda i u postpartumu temelj su kvalitetne primaljske skrbi. Kao primalje naš je zadatak ne samo pružiti zdravstvenu njegu, već i stvoriti sigurno, empatično i podržavajuće okruženje za svaku ženu i njezinu obitelj. Naša struka ima dugogodišnju tradiciju, ali i odgovornost prema budućnosti s naglaskom na skrb s poštovanjem žena. Cilj je istaknuti važnost pružanja primaljske skrbi s poštovanjem koja se temelji na individualiziranom pristupu i zaštiti prava žena, te naglasiti ulogu primalja kao zagovornica promjena unutar zdravstvenog sustava u Hrvatskoj. Nekoliko je načina na koji primalje mogu utjecati i biti dio promjene u zdravstvenom sustavu, te međusobno osvijestiti potrebu za unapređenjem u radu sa ženama i novorođenčadi. Pa pogledajmo prije svega koje su to temeljne vrijednosti za primalje. Primaljska skrb u Hrvatskoj oblikovana je kroz bogatu povijest, tradiciju i suvremene pristupe. Naša uloga nije samo fizička prisutnost tijekom poroda, već i pružanje emocionalne informativne potpore ženama. Trudnice i rodilje imaju pravo na individualizirani pristup koji uvažava njihove potrebe, želje i kulturološke specifičnosti. Skrb s poštovanjem znači da svaki aspekt primaljske skrbi mora biti usmjeren na očuvanje dostojanstva žene. Poštivanje prava žena ključno je za kvalitetnu primaljsku skrb. Svaka žena ima pravo donositi informirane odluke o svojoj trudnoći i porodu, pravo na dostojanstvenu skrb te podršku tijekom poroda i postpartuma. Primalje imaju ključnu ulogu u osiguravanju da se te potrebe ispoštuju, osobito u sustavu koji može često biti preopterećen birokratskim i institucionalnim praksama. Iako su primalje u Hrvatskoj stručne, sustav se suočava s izazovima o osiguravanju skrbi s poštovanjem. Nedostatak osoblja, preopterećenost sustava, nedovoljna prilagodba skrbi individualnim potrebama žena i dalje su prisutni problemi. To ukazuje na potrebu daljnje edukacije ne samo među primaljama, već i među drugim zdravstvenim djelatnicima kako bi se osigurao visok standard skrbi. Primalje nisu samo pružateljice zdravstvene skrbi, već i zagovornice prava žena. Naša je odgovornost raditi na promjenama koja će omogućiti pružanje bolje, odnosno humanije skrbi. To podrazumijeva zalaganje za zakonodavne promjene, unapređenje edukacije i podizanje svijesti o važnosti individualnog pristupa u primaljskoj skrbi.
Unatoč izazovima, u Hrvatskoj postoje brojni dobri primjeri dobre prakse u pružanju skrbi s poštovanjem. Primalje svakodnevno pružaju skrb usmjerenu na žene, nudeći emocionalnu podršku, informirajući ih o svim aspektima poroda i postpartuma, te poštujući njihove odluke. Kroz sustavne promjene, edukaciju i suradnju s ostalim stručnjacima, cilj nam je osigurati da svaka žena u Hrvatskoj dobije skrb koja je pruža ne samo zdravlje, već i osjećaj poštovanja i dostojanstva. Ovu povelju koju vidite, čiji rezultat vidite ispred sebe, oblikovala je grupa dionika kroz suradnju koja je povezala stručnjake iz različitih područja poput istraživanja, obrazovanja, kliničke prakse, ljudskih prava i zagovaranja. Članovi zainteresirane zajednice udružili su snage kako bi se suočili s izazovima nepoštivanja i zlostavljanja žena tijekom porođajne skrbi, svaki doprinjevši svoje jedinstvene uloge i perspektive u stvaranju ovog važnog dokumenta. Ljudska prava su temeljna prava koja pripadaju svim ljudima, priznata su od strane društva i vlada, te su sadržana u međunarodnim deklaracijama i konvencijama. Ipak do danas ne postoji univerzalna povelja ili neki pravni dokument koji jasno opisuje kako su ljudska prava uključena u proces rađanja ili potvrđuje njihovu primjenu na žene u porodu kao osnovna, neotuđiva ljudska prava. Cilj ove povelje je rješavanje problema nepoštivanja i zlostavljanja žena koje traže rodiljnu skrb te pružanje platforme za poboljšanje i to kroz podizanje svijesti o uključivanju trudnica u okvire ljudskih prava priznatih u međunarodnim deklaracijama Ujedinjenih naroda te drugim multinacionalnim deklaracijama, konvencijama. Također isticanje veze između ljudskih prava i ključnih pitanja koji se odnose na rodiljnu skrb, jačanje kapaciteta zagovornika zdravlja majki za sudjelovanje u procesima ostvarivanja ljudskih prava, utvrđivanje prava žena na porođaj uz visoko kvalitetnu skrb koja zadovoljava međunarodne standarde, osiguravanje temelja za sustave i zajednice koje će snositi odgovornost za očuvanje dostojanstva žena u porodu. Slanjajući se na relevantne podatke iz postojećih instrumenata za ljudska prava, povelja utvrđuje legitimno mjesto prava na zdravlje majki u širem okviru ljudskih prava. Dokument sadrži 7 članaka koji proizlaze iz kategorija nepoštivanja i zlostavljanja, identificiranih u analizi Krajolika, Bauzera i Hila iz 2010. godine. Sva su ta prava utemeljena na međunarodnim i multinacionalnim dokumentima o ljudskim pravima, poput Opće deklaracije o ljudskim pravima, Opće deklaracije o bioetici i ljudskim pravima, Međunarodnog pakta o ekonomskim, socijalnim i kulturnim pravima, Međunarodnog pakta o građanskim i političkim pravima, Konvencije o uklanjanju svih oblika diskriminacije, Deklaracije o eliminaciji nasilja nad ženama, Izvješća Ureda visokog povjerenika UN-a za ljudska prava o spriječivoj smrtnosti i morbiditetu majki, te 4. svjetske konferencije UN-a o ženama u Pekingu. Također se navode i nacionalni dokumenti u kojima se posebno priznaju prava žena koje rađaju, a svako pravo proizlazi iz odgovarajućih pravnih instrumenata. S povelje je proizašlo 7 ključnih članaka koji su nužni za primjenu tijekom rodiljne skrbi prije, za vrijeme i nakon poroda. Prvi članak glasi: nitko nema pravo fizički zlostavljati rodilju. Svaki fizički kontakt s trudnicom trebao bi biti što nježniji, utješan i umirujući. Iako je sloboda od fizičkog zlostavljanja temeljno pravo svakog pacijenta, i dalje su zabilježeni brojni slučajevi fizičkog nasilja nad rodiljama. Primjeri fizičkog zlostavljanja tijekom poroda uključuju štipanje rodilja od strane pružatelja skrbi pa sve do potpunih seksualnih napada i zlostavljanja, kako je opisano u studiji Bauzera i Hila iz 2010. Nitko nema pravo prisiliti vas na bilo koji postupak niti ga provesti bez vašeg znanja i pristanka. Svi pacijenti trebaju dobiti jasno i detaljno objašnjene predložene postupke na jeziku i razini koju mogu razumjeti, kako bi bili svjesno pristati ili odbiti postupak, odnosno dobiti informirani pristanak. Nedostatak informiranog pristanka često proizlazi iz nerazumijevanja pacijenata, jezičnih barijera, razine obrazovanja ili kulturnih razlika. Nitko nema pravo otkrivati vaše osobne podatke bez vašeg pristanka. Zdravstveni radnici obvezni su poduzeti sve mjere kako bi zaštitili vašu privatnost i povjerljivost. To se odnosi na sve aspekte zdravstvene skrbi, od savjetovanja, fizičkih pregleda ili kliničkih postupaka do rukovanja s medicinskom dokumentacijom i osobnim podacima. Povrede privatnosti za žene koje rađaju u zdravstvenim ustanovama se razlikuje od potrebe za radom i porođajem pred drugim osobama bez osigurane privatnosti, na primjer odvojena prostorija ili zavjesa.
Dijeljenje osjetljivih informacija poput dobi, bračnog statusa ili medicinske povijesti na način da to drugi mogu čuti. Nitko nema pravo ponižavati vas ili verbalno zlostavljati. Zdravstveni djelatnici moraju osigurati da se pacijentice osjećaju što udobnije tijekom zahvata, te da se prema njima postupa s poštovanjem i dostojanstvom. Svaka žena koja traži njegu je osoba od vrijednosti i ima pravo slobodno izraziti svoje mišljenje, čak i kada se ono razlikuje od stavova pružatelja usluga. Također važno je aktivno tražiti povratne informacije od pacijentica kako bi se poboljšala kvaliteta skrbi. Važno je napomenuti da percepcija dostojanstva može varirati ovisno o kontekstu, ali svaka žena zaslužuje skrb koja uvažava njeno dostojanstvo i osjećaje. Nitko vas nema pravo diskriminirati zbog osobina ili uvjerenja koja im se ne sviđaju. Sve žene su jednake i zaslužuju poštovanje bez obzira na svoju etničku pripadnost, kulturu, društveni položaj, razinu obrazovanja ili ekonomski status. Nitko vas nema pravo spriječiti u ostvarivanju potrebne rodiljne skrbi. Umjesto da primaju pažljivu njegu, žene su ponekad prepuštene da same rađaju, ali nijednu ženu koja je u porodu ili koja je tek rodila ne treba ostaviti samu. U zdravstvenim ustanovama žene bi trebale imati mogućnost da u sebe uvijek imaju pratitelja po vlastitom izboru, poput člana obitelji, koji će im pružiti stalnu podršku tijekom poroda. Nitko vas nema pravo zadržati vas ili vaše dijete bez zakonskog ovlaštenja. Poznato je da neke zdravstvene ustanove sprječavaju žene da odu sa svojom djecom jer ne mogu podmiriti svoje račune. Iako se ovo ne događa tako često, postoje izvještaj o pacijentima koji su zadržani tjednima pa čak i mjesecima. Čak su i žene kojima su umrla novorođenčad bila prisiljena ostati zbog neplaćenih računa. Ova praksa doista predstavlja ozbiljno kršenje prava žena i njihovih dostojanstva. Dostojanstvo u porodu može se usporediti s Maslow piramidom. Ona opisuje i postavlja temelje ljudskih potreba od osnovnih fizioloških do onih najviših psiholoških i samorazvojnih. Fiziološke potrebe u kontekstu poroda podrazumijevaju osiguravanje fizičke sigurnosti trudnice i rodilje, uključujući pristup adekvatnoj zdravstvenoj skrbi, čistoći i kontroli boli i održavanju optimalnog fizičkog zdravlja. Ako žena tijekom poroda nema pristup ovim osnovnim potrebama ili joj nije omogućeno njihovo zadovoljenje, njezino dostojanstvo je ugroženo jer ne može doživjeti porod na način koji je fizički siguran i ugodan. Sljedeća razina obuhvaća ne samo fizičku, već i emocionalnu sigurnost. U porodu je ključno da žena osjeća sigurnost u svom fizičkom okruženju, na primjer sterilnost, dezinfekcija, adekvatna medicinska oprema i povjerenje u tim koji je prati tijekom porođaja. Treća razina odnosi se na ljubav, pripadnost i emocionalnu podršku. Tijekom poroda žene žele osjećati povezanost s onima koji su uz njih, bilo da je to partner, obitelj, primalja ili medicinsko osoblje. Kada žena doživljava emocionalnu podršku i ljubav, bilo kroz blisko s osobom koju pruža podršku ili kroz profesionalnu, empatičnu primaljsku skrb, njezino dostojanstvo ostaje očuvano. Nedostatak emocionalne povezanosti može umanjiti njezino osjećaj pripadnosti i utjecati na negativno iskustvo poroda. Na sljedećoj razini žena treba osjećati poštovanje prema sebi, ali i od strane drugih. Tijekom poroda to znači da treba biti uključena u odluke koje se tiču njezina tijela i djeteta, poštivanje njezinih želja i preferencija, davanje informacija te priznavanje njezina prava na autonomiju ključno je za očuvanje njena dostojanstva. Na vrhu Maslow piramide nalazi se potreba za ostvarenjem vlastitog potencijala. U kontekstu poroda to se odnosi na iskustvo koje ženi omogućuje da se osjeća osnaženo, povezano sa svojim tijelom, djetetom i cijelim procesom rađanja. Kada žena ima podršku koja omogućuje aktivno sudjelovanje i osjećaj kontrole tijekom poroda, njezino dostojanstvo ne samo da se održava, već i raste. To je iskustvo koje daje snagu i može biti ključan trenutak u njezinom životu i osjećaju ispunjenosti. Projekt Respekt, usmjerenost na skrb s poštovanjem rodilja, savršeno odražava ovu filozofiju. Poštovanje prema ženama u procesu rađanja ne smije biti samo subjektivan osjećaj, već standardizirani dio kliničke prakse. Naš zadatak je osigurati da se ova prava dosljedno poštuju, a rezultati ovog istraživanja pokazat će koliko su ta načela prisutna u hrvatskim rodilištima i koliko još ima prostora za napredak. Hvala ti, Maja, na ovom predstavljanju
skrbi kakva bi trebala biti u praksi. Sada ću vam ja predstaviti rezultate koje smo dobile kroz ovo istraživanje, tako da ćete sami vidjeti zapravo koliko se ovaj princip, odnosno ovaj koncept Respectful Maternity Care praksi, dakle u samim rodilištima i provodi. Podijelit ću sada svoj ekran. Evo, nadam se da vidite. Ovo istraživanje koje smo proveli, dakle, krajem 2023. i početkom 2024. nije provela samo Udruga Roda. Imale smo tu i partnersku suradnju koja još uvijek traje sa različitim stručnjacima i stručnjakinjama. Upravo iz ovog područja sudjelovalo je Ciparsko tehnološko sveučilište. Njihove predavačice, primalje, stručnjaci koji rade u području zdravstvene skrbi. Udruga Birth Forward s Cipra, jedna udruga sjajna koja je vrlo slična Rodi, Mediteranski institut za rodne studije s Cipra, Ciparski savez pacijentskih udruga i sveučilište iz Genove, kao što smo već spomenule. Glavni cilj ovog projekta, odnosno i same ankete koju smo provodile, bila je da se potakne žene da postanu aktivne sudionice svoje trudnoće i porođaja, ali da se potakne zdravstvene radnike i radnice da pruže onu odgovarajuću podršku ženama kakva im i treba. Naravno, htjela smo utvrditi i trenutnu situaciju kroz anketu i fokus grupe i prikupiti iskustva i stavove žena o razini njihovog zadovoljstva. Ovdje vidite da je okvir za Respectful Maternity Care usredotočen zapravo na tri teme koje smo i mi kroz ovo istraživanje htjele proučiti i doznati više o tome. To je sudjelovanje u donošenju odluka tijekom trudnoće i porođaja, odnosno skrb usmjerena na osobu s poštovanjem i iskustvo diskriminacije, odnosno zlostavljanja. U ovom istraživanju korišteni su različiti alati koje možete i sami malo detaljnije istražiti. Dakle, maternalna skrb usmjerena na osobu, autonomija žene u donošenju odluka, majke na indeksu poštovanja i zlostavljanje. Dakle, alati koji su međunarodno priznati i koji se inače koriste u ovakvim istraživanjima. Provele smo dakle anketu, kao što sam rekla, od listopada 2023. do veljače 2024. U njoj je sudjelovalo 855 ispitanica iz cijele Hrvatske. Većina njih je doznala preko društvenih mreža. Okvir za provođenje fokus grupa, vidjet ćete, provele smo i nekoliko fokus grupa, je zapravo ovaj dokument Skrb tijekom porođaja širom svijeta, pregled kvalitativnih dokaza autorice Shakiba Zada et al, gdje se u stvari ove teme koje su navedene, proći ćemo kroz njih, kroz samo istraživanje, tako da neću sada čitati, ali isto jedan vrlo, vrlo zanimljiv dokument koji možete i malo detaljnije proučiti. Provedene su dakle fokus grupe od listopada do studenog 2023. Sudjelovalo je 11 ispitanica iz Zagreba, Zadra, Splita i Pule. Fokus grupe održane su online i jedna je održana u Splitu. Evo, sad ćemo vidjeti kakvi su bili sociodemografski podaci ispitanica. Vidimo da je zapravo distribucija ispitanica bila po cijeloj Hrvatskoj podjednaka Grad Zagreb, Sjeverna Hrvatska, Panonska i Jadranski dio. A ovdje vidimo da je dob djece, ispitanica koje su sudjelovale u ovom istraživanju bila negdje između mjesec dana do 5 godina. Najviše je bilo onih čije dijete je bilo staro oko godinu do godinu i pol.
Dob pri porođaju žena koje su odgovarale na našu anketu bila između 25 i 34 godine. Očekivano imale su viši obrazovni status. Većina, gotovo sve su bile Hrvatice zaposlene na puno radno vrijeme. 64% njih je odgovaralo za svoj prvi porođaj. Imale su jednostruku trudnoću, 97,8% njih je rodilo u javnom sektoru, dakle bio jedan mali postotak onih žena koje su rodile kod kuće. Prema vrsti poroda ovdje vidimo zapravo da je i ovaj uzorak koji smo uspjele prikupiti među ispitanicama zapravo da odgovara trenutno i nekim podacima koje iznosi Hrvatski zavod za javno zdravstvo o stopi vaginalnih poroda, odnosno carskog reza. Vidimo ovdje da je 65% žena rodilo vaginalnim putem, manji dio uz asistirani vaginalni porod, dakle forceps ili korištenje vakuma, a 30%, što je trenutno, nažalost, to je malo više od službenog podatka, trenutna stopa carskog reza u Hrvatskoj. Što se samih fokus grupa tiče, dakle, 4 žene su bile iz sjeverne Hrvatske, 7 iz južne, sve su rodile u rodilištima, jedna je imala višestruku trudnoću, sve ostale ispitanice imale su jednostruku, bila su 2 carska reza i 9 vaginalnih poroda. A sad ćemo vam prikazati onda glavne rezultate i iskustva. Ovdje vidimo postotke na lijevoj strani koji se odnose na pitanje u kojoj mjeri su liječnik, odnosno primalja, poštivali moje izbore. Dakle, 46% žena se ne slaže sa tom izjavom. Obratite pažnju da osim ovog prvog odgovora svi ostali su preko 50%, pa čak do 67%. Dakle, moj liječnik ili primalja me nisu pitali koliko želim biti uključena u donošenje odluka, 66%. Nisu mi rekli da postoje različite mogućnosti skrbi, također 67%, odnosno nisu objasnili prednosti i nedostatke mogućnosti skrbi koji su nudili, njih 67%. Nisu im pomogli razumjeti sve informacije, 53%. Njih 55% nije imalo dovoljno vremena za razmotriti različite mogućnosti, odnosno 56% nije imalo mogućnost odabrati ono što je smatrala najboljim izborom skrbi. Ovo su neka od iskustva koje vam neću čitati. Javni prostor je prilično zasićen iskustvima žena, iako naravno ne treba zanemariti niti jedno, samo bi istaknula nekoliko ključnih stvari. Znači, bili su i topli i stvarno ok u tom dijelu, ali ne, nije me nitko ništa pitao. A ovdje bih htjela istaknuti još jednu interesantnu činjenicu, da nam je na fokus grupama od 11 sudionica, koliko ih je bilo, njih 9 imalo izrazito pozitivno iskustvo rađanja. Međutim, primijetit ćete u ovim njihovim iskustvima kad ih pitamo konkretno o tome koliko su mogle aktivno sudjelovati, koliko su bile informirane, koliko su u partnerskom nekom odnosu mogle zajedno sa zdravstvenim osobljem donositi odluke, da to nije slučaj. Nikad me nisu informirali što će napraviti, niti su mi ponudili nikakvu alternativu u oba poroda. Razgovaralo se na način: mi vodimo porod i mi radimo što radimo, radimo svoj posao. Znači, u jednom trenutku se mene to nije pitalo, nego sam ja izričito inzistirala, i kad sam inzistirala nisam dobila nekakvu negativnu reakciju na to. To je isto bilo dosta takvih iskustava gdje je žena mogla dobiti određenu podršku kada ju je izričito tražila. Ovdje ćete vidjeti odgovore žena vezano za nekoliko različitih, dakle, situacija. Što se tiče pratnje na porodu, njih 33% nije imalo, odnosno ponekad neke su, dakle, odgovarale da su u jednom dijelu imale pratnje na porodu. 50% nije im bilo omogućeno smanjenje boli u porodu. 50,2% nije bilo pravovremene reakcije osoblja na neku podršku koju su tražile. Strašan podatak o tome da podršku u hranjenju djeteta
nikada ili samo ponekad je imalo 55,2% žena, s tim da moram naglasiti da su sva rodilišta u Hrvatskoj rodilišta koja imaju titulu rodilište prijatelj djeteta, što znači da se promiče dojenje. 60,2% žena se nije nikada osjećalo kao da su u ugodnom okruženju i strašan podatak o tome da je 78,8% nikada ili samo ponekad osjećalo emocionalnu dobrobit ili blagostanje. Ovdje vidimo da je 28,8% žena odgovorilo da se nikada ili samo ponekad osoblje odnosilo prema njihovoj obitelji s poštovanjem, odnosno nešto više, 36,7% da se prema njima nisu nikada ili ponekad odnosili s poštovanjem. Povjerljivost podataka također nije bila poštivana u 40,3% slučajeva i poštivanje privatnosti u 43,9% slučajeva. 61,2% žena nije se nikada ili samo ponekad osjećalo shvaćenima, a njih 72% nije reklo da se nikada ili samo ponekad cijenilo njihovo iskustvo. Nakon ovih poražavajućih i ovako nedopustivo visokih brojki, zapravo dolazimo do nešto bolje situacije kada se radi o diskriminaciji. Dakle, samo 11,3% se ponekad, odnosno većinu vremena ili cijelo vrijeme osjećalo diskriminirano po nekoj osnovi. Ono što sam zaboravila napomenuti, samo da se vratim na ove prethodne slajdove, dakle, ovi postoci, ostale žene koje, čiji podaci ovdje nisu prikazani, su odgovorile na ova pitanja da većinu vremena, odnosno da cijelo vrijeme. Mislim da se to nekako i podrazumijeva samo po sebi. Vidimo da je 17,4% doživjelo fizičko zlostavljanje, ponekad većinu vremena ili cijelo vrijeme, 31,2% verbalno zlostavljanje. Ovdje vidite koji su to oblici, dakle vikanje, grđenje, grubo razgovaranje, vrijeđanje, prijetnje. Pod prisilom su donosile odluke 46,9% žena, ponekad većinu vremena ili cijelo vrijeme. 51,6% žena osjećalo se zanemaren. Ovo su još neka iskustva sa fokus grupa. Dosta je čudan način ohrabrivanja, možda bi tako bilo najbolje da se izrazim. Ili zbilja je komunikacija s njom čitavo vrijeme bila jako dobra. Potrudila se žena oko mene, bila je čitavo vrijeme uz mene i bila je jako ljubazna. Naravno, ima svjetlih i pozitivnih primjera. Međutim, kada nam nekad znaju prigovoriti da samo iznosimo ružne stvari, ružna iskustva, traumatična iskustva, moram naglasiti da je naša uloga kao civilnog sektora upravo ta da pokušamo korigirati i mijenjati sustav tamo gdje ga je potrebno promijeniti, a ne govorimo o nekoliko anegdotalnih iskustava, nego govorimo o vrlo velikim postocima žena koje nisu zadovoljne skrbi koju dobivaju tijekom trudnoće, odnosno porođaja. Izbor o hranjenju djeteta nije imalo cijelo vrijeme 59,1%. Opet napominjem, sva su rodilišta prijatelj djeteta. Plan poroda u vrlo visokom postotku 68,7% nisu mogle provesti. Nisu mogle birati položaj pri porodu, njih 75,5%, što moram priznati da ugodno iznenađuje ova brojka, jer znamo da je još uvijek u hrvatskim rodilištima položaj gdje žena leži na leđima, odnosno na boku, ali svakako dakle, rađa ležeći i nema mogućnost kretanja. Ovo je još i dobra brojka. 77,3% žena nije bilo uključeno u donošenje odluka o njihovom tijelu, o njihovom porodu, odnosno 77,9% nije dalo pristanak, to jest dopuštenje na neki pregled ili intervenciju. Evo ovdje isto vidimo neka od iskustva sa fokus grupa. Onog dijela prvog u kojem me pitaju za mišljenje, toga nema, ali sve su objasnili što su napravili i kako i zašto. To je također jedan
primjer koji je bio dosta karakterističan za naše sudionice fokus grupa. Dakle, velika većina njih, gotovo sve, su rekle da su im naknadno objašnjeni postupci koji su se proveli. Ovdje jedna spominje, dakle, neverbalnu komunikaciju, objasnio mi kako će to izgledati, što ću osjetiti kada se radi o pucanju vodenjaka. Meni je krenula masirati trbuh i vući posteljicu. Ja sam rekla ne prestanite, ali me nije poslušala. Ona je povukla posteljicu van. Dok sam donosila odluke, osjećala sam se neugodno. Dok sam postavljala pitanja, odgovorilo je 43,6% žena. Njih 42,9% osjećalo se neugodno, dok su pristajali na skrb koju su im ponudili njihov liječnik, odnosno primalja. 45,7% je bilo prisiljeno odabrati neku od ponuđenih mogućnosti i 65,3% osjećalo se neugodno dok su odbijale neku ponuđenu zdravstvenu skrb. Ovdje vidimo pobrojane neke od najčešćih intervencija koje se, nažalost, još uvijek rutinski rade u našim rodilištima, iako moramo priznati da postoci padaju, ali padaju presporo i, nažalost, brojke su još uvijek vrlo, vrlo visoke. Vidimo da je 61,6% žena iskusilo barem jednu od navedenih intervencija bez informiranog pristanka. Dakle, dijete je hranjeno, novorođenče je hranjeno nadomisnim mlijekom ili nekim drugim tekućinama. Usvrdilo je 27,3% žena. 24,6% žena dobilo je drip bez informiranog pritiska. Vidimo da je epiziotomija rađena u 18,5% slučajeva, također bez pristanka. Još uvijek prisustvo studenata i studentica tijekom porođaja u značajnom postotku. I evo, čak imamo i carski rez koji je bez informiranog pristanka napravljen u 1,5% slučajeva. Također, 38,8% je bilo žena koje su bile prisiljene rađati u neudobnom, odnosno bolnom položaju. Vidimo da je njih 28,2% zapravo imalo osjećaj da su bile ignorirane dok su odbijale intervencije. Narušena fizička privatnost 27%. Ističem neke od postotaka da vam ne čitam sve. Ovi će svi podaci biti javno dostupni. Prijetnja na bilo koji način 13,2%. Moram ovdje napomenuti da nemamo podatak o tome koliko su žene zapravo bile osviještene o tome koja su njihova prava kao pacijentica u zdravstvenom sustavu, jer važno je istaknuti to da žene ponekad nisu svjesne da imaju pravo na nešto i da neka praksa nije najbolji, odnosno zlatni standard, tako da kad bismo imale taj podatak, onda bi i ove brojke bile puno, puno jasnije. Međutim, možemo pretpostaviti da ipak, s obzirom da je kod nas u Hrvatskoj zdravstvena pismenost izrazito niska, da žene, unatoč ovim relativno visokim brojkama, bile bi više kada bi te žene i znale više o svojim pravima koja proizlaze i između ostalog iz Zakona o zaštiti prava pacijenata. Evo, za kraj bi navela samo neke zaključke. Dakle, strpljivi topao odnos prema ženama značajno utječe na njihovu pozitivnu percepciju porođaja. Ništa novo, ja bih rekla. Manjak komunikacije rezultira značajnim negativnim iskustvima žena. Primjećujemo da i onda kada je žena imala porod koji je završio intervencijama, operativno i u nekoj drugoj situaciji bi možda bio traumatičan, ako je postojala određena komunikacija, dvostrana komunikacija, dvosmjerna komunikacija i suradnja između pacijentice i zdravstvenih radnika i radnicima, da onda žene uglavnom imaju i pozitivno iskustvo. Naravno, ne može svaki porod završiti prirodno, niti može imati fiziološki tijek, jer naravno govorimo ovdje o
niskorizičnim trudnoćama i porodima. Odnos prema obitelji i dopuštenje pratnje ispitanice percipiraju kao vrlo pozitivno. Dakle, ispitanice tijekom porođaja osjećaju da nisu u mogućnosti donositi odluke ili davati pristanak na intervencije. Također vidimo da nedostaje iznošenje i objašnjavanje alternativa različitim postupcima i intervencijama. Naprosto se ne nudi, ne objašnjava. Vidjeli smo iz ovih iskustava isto tako da prevladava praksa da se zapravo određeni postupak ili intervencija učini, a onda se naknadno objasni što je učinjeno. Rijetko se spominje diskriminacija i fizičko zlostavljanje, nešto rijeđe, iako ako govorimo o 17% žena koje su doživjele fizičko zlostavljanje, ne možemo reći da smo zadovoljne, jer sve dok je jedna žena osjećala da je bila fizički zlostavljana, treba nešto mijenjati i unapređivati sustav. Gotovo dakle 2/3 ispitanica doživjelo je neku vrstu intervencije tijekom porođaja bez njihovog pristanka. Najčešće je bila primjena dripa i epiziotomija. Evo, moram sad ovdje iznijeti zapravo situaciju od prije nekoliko dana kada sam sudjelovala na jednom lijepom skupu povodom mentalnog zdravlja, obilježavanja svjetskog dana mentalnog zdravlja. Skup se odnosio na mentalno zdravlje trudnica i rodilja, gdje je jedna od ginekologinja zapravo rekla da jest komunikacija izrazito, izrazito važna. Međutim, u slučaju masivnog krvarenja ne možemo imati i naravno da nemamo vremena za komunikaciju. Nisam u tom trenutku pitala, bilo je neumjesno, ali sigurno takvih situacija masivnog krvarenja nema puno. To vidimo i po podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, jer bi inače stopa smrtnosti rodilja bila bi znatno, znatno veća. Ja ću sad ovdje prestati dijeliti ekran. Samo bi kratko prije nego otvorimo prostor za diskusiju voljela napomenuti da je u okviru ovoga projekta, osim što je provedeno ovo istraživanje, vidjeli ste sa našim partnerima sa Cipra i iz Italije, dakle da su održani sastanci s različitim dionicima u sustavu i još su brojni sastanci u planu, tako da se nemojte čuditi ako vam pošaljemo upit za održavanje sastanka na kojem bi željele porazgovarati o tome na koji način se svatko od vas može uključiti u stvari u promjenu sustava koji bi bio u skladu sa ovim preporukama i sa skrbi s poštovanjem koju je primalja Rečić iznijela. Također održan je posjet Genovi, tamo smo, dakle, kao što sam rekla, predstavile ove rezultate istraživanja stručnim krugovima. U planu je predstavljanje ovih rezultata studentima i studenticama medicine sada tijekom listopada. Zatim ćemo u narednom razdoblju raditi na prijedlogu nacrta jedne strategije za skrb s poštovanjem trudnica i roditelja u našem sustavu. I tu očekujemo onda uključivanje vas, odnosno stručnjaka, stručnjakinja iz različitih područja, jer nam je jako važno da takvi dokumenti ne budu samo rodini dokumenti, već da oni zaista budu glas i struke, ali i onih zbog kojih nastaju, a to su žene. Također ćemo izraditi jedan e-tečaj, dakle online edukaciju za trudnice, korisnice zdravstvene skrbi o skrbi s poštovanjem, uz prigodni video kojim ćemo promovirati ovaj cijeli koncept. Imat ćemo naravno kampanju gdje ćemo osvještavati stručnu i širu javnost o Respectful Maternity Care konceptu. Naravno, vidjela sam u komentarima i pitanje da li će onaj plakat biti preveden na hrvatski. Svakako je u planu prevođenje i tog plakata i naravno po mogućnosti distribucija kroz, to jest u sva rodilišta u Hrvatskoj. U planu je još i završna konferencija u Zagrebu, nju ćemo održati uživo. Naravno, pozvat ćemo vas sve da prisustvujete na toj konferenciji, gdje ćemo onda ne samo
rezultate istraživanja koje ćemo tada predstaviti u jednom kraćem digest izdanju, predstaviti i sve ostale rezultate projekta koji će proizaći do samog kraja projekta, to je ožujak 2025. I očekuje nas još i završna konferencija na Cipru, gdje ćemo pred njihovim stručnjacima, stručnjakinjama, ali i širom zainteresiranom javnosti također govoriti o ovim rezultatima istraživanja koje smo sada ovdje spomenula i vama. Evo, ostalo je nešto vremena za diskusiju. Ja bih svakako vas voljela sada pozvati da kažete neke vaše komentare, odnosno neka vaša promišljanja, ako ih želite podijeliti s nama ili kroz chat ili tako da dignete ruku pa da nekako idemo redom. I mi ćemo sad u ovom trenutku onda ugasiti snimanje kako bi mogli slobodnije razgovarati.